Veliki pozdrav moji dragi gledatelji. Moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Kako ste danas? Ja se nadam da ste jako dobro, a u današnjoj temi ću vam nešto više govoriti o glavnim uzrocima zašto vi imate proširene ili varikozne vene. Nažalost, u velikom broju osoba, specijalno iznad 40. 50. godine pa nadalje i još posebnije kod žena, ova vrsta problematike itekako onemogućuje nekakav normalan način života. U nekim situacijama vama te proširene vene ne stvaraju nikakav specijalan problem, nego je čisto estetske naravi, međutim iz drugih perspektiva mogu biti izuzetno opasno stanje. Zato prije svega moramo shvatiti koji su glavni uzroci, da kasnije razmišljamo o tome kako da ih riješimo, a u nekim sljedećim tjednima ću vam nešto više govoriti o ranim simptomima, jer čim ranije saznate kako je bolest u nastanku, puno jednostavnija za rješenje i naravno u puno sljedećih emisija ću vam govoriti o prirodnim opcijama, dakle liječenja ovakve vrste, dakle, ajmo tako reći čak i bolesti koji opterećuje veliki broj osoba. I mi kada govorimo dakle o samim venama, znamo da su to one krvne žile koje vode krv od dakle određenih dijelova tijela prema srcu. Za razliku od arterija, arterije su one krvne žile koje odvode dakle od srca prema udaljenim dijelovima tijela krv bogatu sa kisikom i bogatu sa hranjivim stvarima. A s druge strane rekli smo da dakle, vene vraćaju krv u srce koja je osiromašena i sa kisikom i osiromašena sa hranjivim tvarima. I što se zapravo događa kada vi imate proširene ili varikozne vene? Zapravo govorimo da se unutar naših vena nalaze sićušni jednosmjerni ventili koji se otvaraju kako bi krv prošla, a zatim blizu, kako bi spriječili da se krv teče unatrag. Ponekad se zidovi vena protežu i gube elastičnost, uzrokujući oslabljenje ovih samih ventila. Dakle, lijepo ćete mi shvatiti da kada vaša krv putuje prema srcu, sitni mali ventili se vama nalaze u samim krvnim žilama. I kada krv ide prema gore, ti ventili se kasnije zatvore i krv ne može putovati prema natrag. Međutim, kada osobe doživljavaju proširene ili varikozne vene, ti ventili počinju gubiti svoju normalnu adekvatnu funkciju. Jer zidovi samih vena se počinju širiti, gube svoju elastičnost i ventili više ne zatvaraju protok krvi natrag prema krvnim žilama. I ono što se zapravo događa se kada ventili ne rade ispravno, uzrokuje curenje krvi i protok krvi unatrag. Ako se to dogodi, krv se skuplja u vašim venama koje postaju natečene i povećane. Razlozi zbog čega se zidovi vena protežu, a ventili u vašim venama slabe, puno puta čak i nisu u potpunosti shvaćene, međutim u velikom broju slučajeva mi itekako možemo znati što potencira ovu vrstu problematike. Prije svega govorit ćemo o nečemu što se naziva genetska predispozicija. Nažalost, veliki broj vas već ima u genetskom materijalu upisano da će imati ovakvu vrstu problema i tu, a čim prije naravno shvatimo da možda imamo ovaj problem, možemo prirodno pokušati rješavati. Dalje, kada razmišljamo o glavnim uzrocima, govorimo o prekomjernoj težini ili samoj pretilosti. Prekomjerna tjelesna težina vrši pritisak na vaše vene, uključujući njihovo slabljenje i povećavajući šansu od razvijanja samih proširenih vena. Prekomjerna tjelesna težina je jedan od glavnih potencijalnih uzroka zašto vi imate proširene vene. Dalje, što ste stariji, nažalost, ova situacija se mijenja na gore. Specijalno osobe iznad 40. 50. godine pa nadalje, mi jednostavno procesom starenja i našeg načina života, vene gube svoju normalnu funkciju i imate povećanu šansu da razvijete proširene vene. Isto tako, naravno, izuzetno loša prehrana koja je u svojoj suštini izuzetno osiromašena sa bitnim nutrijentima koje hrane naše krvne žile i tekako to se može dogoditi. To se najčešće događa, rekli smo, dugog niza godina i da se onda osobe razviju ovog tipa problema. Dalje što morate razmišljati je apsolutno dugotrajno sjedanje ili dugotrajno stajanje. Predugo zadržavanje u istom položaju povećava pritisak na vene, a krv ne teče kako se krećete. Tijekom vremena ovaj pritisak može uzrokovati slavljenje ventila i stvaranje proširenih vena, što je nevjerojatno bitan razlog. Dakle, ukoliko imate posao koji zahtijeva dugotrajno sjedanje pa dugotrajno stajanje, imate povećanu šansu da razvijete proširene vene. I svi vi koji u svu tu perspektivu apsolutno ne vodite računa o tome da vježbate, apsolutno osobe koje imaju sjedilački
način života ili dugotrajno stojeći, još ako ne vježbate i imate povećanu tjelesnu težinu, šanse su da se ovo razvije itekako jasne. Određeni broj osoba, i to se opet najviše tiče osoba starije životne dobi, pijete izuzetno velike količine lijekova koji imaju svoje nuspojave. Veliki broj lijekova može potencijalno utjecati na vaše vene, o tome morate voditi računa. Ako sumnjate da je nešto od toga problem, morate se posavjetovati sa vašim liječnikom da vam promijeni i stavi na neku drugu vrstu lijekova koji možda neće utjecati na vaše krvne žile. Dalje što morate razmišljati. Određene vrste hormonalnih promjena itekako mogu utjecati na ovu vrstu problema. Rekao sam, ovo najčešće se događa žena, specijalno kada je vezano pred menopauzu i postmenopauzu, jer u velikom broju slučajeva i normalna funkcija, dakle vaših vena, bude vezana za normalnu funkciju, dakle onih bitnih hormona, specijalno koji se nazivaju estrogen i progesteron. I čim uđete u menopauzu i kasnije imate, ajmo tako reći, manju šansu da zapravo sam estrogen i progesteron se puno manje stvaraju i onda imate onu manju zaštitničku funkciju ovog vrsta tegoba. I dalje što morate razmišljati o tome, prethodni krvni ugrušak, oteklini ili tumori u zdjelicu i abnormalne krvne žile. I zapravo kada razmišljamo o svemu ome, mislimo da je ovo nešto od najčešćih uzroka. I naravno kada tu još dodamo kroničan stres, kroničnu nesanicu, loš način života, sve to potencira da osobe od srednje pa do starije životne dobi imaju velikih broj problema vezanih uz proširene vene ili varikozne vene. Ajde, molim vas, pratite i dalje moj kanal, ja ću se potruditi vama dati najbitnije informacije vezane za ovog tipa i daću vam puno savjeta vezani kako se prirodno liječi ova puno puta izuzetno teška problematika. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih takve medija, ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas, drage vole, liječiti i savjetovati, naravno na engleskom jeziku.